Nastavni zavod za javno zdravstvo Istorske županije je od 11. do 13. rujna proveo deveto ispitivanje kakvoće mora na plažama u Istarskoj županiji. Ukupno je uzorkovano more na 217 mjernih točaka na plažama od Savudrije do Brestove. Tijekom uzorkovanja bilježe se temperature zraka i mora, pa se temperatura mora kretala od 21 do 25,6 stupnjeva Celzijevih, dok se temperatura zraka kretala od 18 do 28 stupnjeva. Na temelju pojedinačnih rezultata ispitivanja mikrobioloških pokazatelja na 213 mjernih točaka odnosno u 98,2% posto uzoraka zabilježena je izvrsna kakvoća mora za kupanje na jednoj mjernoj točki u punti kod sidra u dugoj uvali u Marčani, odnosno u 0,5% uzorka zabilježena je dobra kakvoća mora, a na tri mjerne točke u rovinju ispod hotela Monte Mulini, u balama u uvali Sveti Jakov, te ispod hotela Molindrio u Poreću, odnosno u 1,4% uzoraka, zabilježena je zadovoljavajuća kakvoća mora za kupanje. U uzorcima mora određuju se crijevni enterokoki i ešerihija coli kao mikrobiološki pokazatelji onečišćenja, a tijekom uzorkovanja bilježe se meteorološki uvjeti, temperatura i slanost mora, te vidljivo onečišćenje. More za kupanje se temeljem rezultata ispitivanja mikrobioloških pokazatelja za pojedinačno uzorkovanje razvrstava kao izvrsno i obilježava kružnim simbolom na kartografskom prikazu plavom bojom, dobro obilježeno na kartografskom prikazu zelenom bojom i zadovoljavajuće žutom bojom. Rezultati pojedinačnih ispitivanja objavljeni su na internetskim stranicama putem mrežne aplikacije Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja.